Drage sedmašice i sedmaši, dobar vam dan i dobrodošli na učenje hrvatskog jezika na daljinu. O čemu ćemo danas govoriti? O subjektnim rečenicama. Obradit ćemo novo nastavno gradivo, te ćete stoga prepoznavati subjektnu rečenicu, razumijet ćete njezino značenje i izricat ćete subjekt subjektnom rečenicom, a sve to nakon obrade subjektne rečenice. Pa dakle, zapišite naslove u svoje bilježnice. Naš je današnji naslov subjektna rečenica, pa je možemo odmah i definirati. Vrsta je to zavisno složene rečenice. Prisjetimo se, zavisno složene rečenice su složene rečenice, što dakle znači da imaju dva ili više predikata, a samim time i dvije ili više surečenica. Jedna od njih uvijek je glavna, a druga je zavisna surečenica. Zavisna surečenica uvijek u sebe ima vezničku riječ. I ne zaboravite, zavisna surečenica uvrštava se na mjesto neke službe riječi. Pa ćemo tako danas nešto više reći za početak o subjektu. Subjekt je služba riječi koja izriče vršitelja radnje. Subjekt je u nominativu i odgovara na pitanje tko ili što. Izričemo ga imenicom kao u rečenici Luka voli jabuke, zamjenicom kao u rečenici on ništa ne zna, brojem prvi se pamte i pridjevom najbolji idu dalje. Subjekt se još može izricati i skupom riječi Koko u Parizu, moja je omljena knjiga. No, vratimo se mi sada na subjektne rečenice. Evo primjera. Nije se rodio tko bi svijetu ugodio. Kad određujemo rečenice, prvo u njima trebamo tražiti predikate. Ovdje su predikati nije se rodio i bi ugodio. Dakle, dva su predikata, samim time i dvije surečenice. Prva surečenica je glavna, nije se rodio, jer u njoj nema vezničke riječi, a zavisna je surečenica tko bi svijetu ugodio, jer ima vezničku riječ tko. Kad određujemo vrstu zavisne surečenice, moramo postaviti pitanje na glavnu surečenicu. Nije se rodio tko ili što, tko bi svijetu ugodio. Zavisnu surečenicu od glavne odvajamo okomitom crtom. Evo još nekih primjera. Tko čeka, dočeka. Kao što sam i rekla, prvo trebamo pronaći predikate. Ovdje su to čeka i dočeka. Nakon što smo našli predikate, trebamo pronaći koliko ima surečenica. Naravno, dva predikata, dvije surečenice. U glavnoj surečenici nema vezničke riječi, pa je stoga dočeka glavna surečenica. Nakon toga postavljamo pitanje. Dočeka tko ili što, tko čeka. Ovdje ćemo pisati zarez zato što se radi o inverziji, odnosno obrnutom slijedu surečenica. Prva je zavisna tko čeka, a druga glavna dočeka. Evo još nekoliko primjera. Ja ću vam dati rečenice, potom ću vam dati rješenje, pa je moj prijedlog da zaustavite ovaj filmić dok rješavate, a onda ga pustite dalje da provjerite rješenje. Prva rečenica glasi: neka bude što biti mora. Prvo trebate podcrtati predikate. To su neka bude i biti mora. Zatim odredite veznik. Veznik je što? Tako je glavna surečenica neka bude, a zavisna što biti mora. Dakle, postavljamo pitanje. Neka bude tko ili što biti mora. Zavisna surečenica je subjektna. Evo sljedećeg primjera. Tko je pročitao lektiru, znači odgovore. Molim vas, prvo podcrtajte predikate, zatim nađite veznik, zatim odredite granicu između surečenica. Odredite koja je surečenica glavna, a koja je zavisna, a onda odredite vrstu zavisne surečenice. Rješenje je ovakvo.
Predikati su, je pročitao i znat će. Veznik je tko. Surečenica u kojoj je veznik je zavisna surečenica i to je tko je pročitao lektiru. Glavna je surečenica znat će odgovore. Pa si postavimo pitanje. Znat će odgovore tko ili što, tko je pročitao lektiru. Dakle, i ovdje se radi o subjektnoj surečenici. Evo nam i sljedećeg primjera. Pričalo se da dolazi ljepše vrijeme. Još ću jednom ponoviti. Prvo podcrtate predikate. Zatim nađete vezničku riječ. Zatim odredite surečenice. Koja je glavna, a koja je zavisna. Potom postavite pitanje kako biste odgonetnuli o kojoj se zavisnoj surečenici radi. Rješenje je ovo. Prvi predikat je pričalo se, drugi dolazi. Veznik je da. Glavna je surečenica pričalo se, a zavisna subjektna da dolazi ljepše vrijeme. Zato što je pričalo se, tko ili što, da dolazi ljepše vrijeme. Ovdje ću vam napomenuti kako kada u glavnoj surečenici imamo glagole kao ovdje pričalo se ili čulo se, znalo se, govorilo se, zapravo je to kao da je rečenica glasila, dakle dvije jednostavne. Pričalo se to, a druga dolazi ljepše vrijeme. Dakle, umjesto to koji je subjekt, dolazi ova surečenica da dolazi ljepše vrijeme. Samim time da dolazi ljepše vrijeme je subjektna rečenica. Molim zapamtiti, kad imate pričalo se, govorilo se, čulo se u glavnoj, iza slijedi subjektna surečenica. I još jedan primjer. Pjevaju koji nemaju što drugo. Nadam se da ovo nije teško. Predikati su pjevaju i nemaju. Veznička riječ koji. Glavna je surečenica pjevaju, jer nema vezničke riječi. Pjevaju tko što, koji nemaju što drugo. Sažmimo na kraju. Danas smo govorili o subjektnim rečenicama. One su vrsta zavisno složenih rečenica u kojima se zavisna surečenica prema glavnoj odnosi kao subjekt. U subjektnim se rečenicama ne piše zarez, osim ako nije u inverziji.